Predstavljamo tri programa koji će javni poziv izići u petak, 12. svibnja. Rok za prijavu od petka pa sve do 15.6. će trajati za potencijalne korisnike iz ovih programa, odnosno njihovih mjera ili podmjera koje su obuhvaćene. Prije svega istaći ću da unutar segmenta gospodarstva i kroz ove mjere, akcent je dat na poduzetnike, početnike. Već je dobro poznat ovaj program jer gotovo iz ovog programa preko 2100 zaposlenika na području županije imamo iz prethodnih godina. Sufinanciramo fizičkim osobama, odnosno obiteljskim kućama, koje će ugraditi do 10 kW na svoje krovište ili svoje pročelje ili kako već. Sufinanciramo 2000 eura onima koji će ugraditi fotovoltaiku na svoje obiteljsku kuću do 8 kW sa 1500 eura ili koji će ugraditi do 5 kW sa 1000 eura. Svi naši programi i mjere su u nastojanju poticanja novog zapošljavanja i rezultati svih tih mjera na kraju se i pokažu učinkovitima jer se prijavi veliki broj novozaposlenih kroz ove programe.